Naviknuo sam se na ovu ambalažu i u njoj se posve dobro osjećam. Zato me ponekad brinu glasine da smo samo nomadi koji se selimo iz tijela u tijelo, iz života u život. Neki kažu da je naš pravi zadatak da ponešto naučimo, ponešto iskusimo, razriješimo neke jednadžbe i idemo dalje. Kuda dalje? To vam ne bih znao reći. Ne bih vam čak znao ni reći ni ko smo to mi, ali pretpostavljam da je taj nomadski ja ono što se obično naziva dušom. Ona se stalno materializira, rađa u novom tijelu koje napušta nakon smrti i onda čeka novu priliku. Tako po prilici zvuči priča o reinkarnaciji. Ali zašto se ona zbiva? Možemo li uopće dokazati da se zbiva? I što nam sve to govori o prirodi svijeta oko nas, u stvari onoga iznad nas, prije nas i poslije nas? Svakako, na skliskom smo terenu između mistike, religije, neobičnih fenomena koji dokazuju da se tu doista nešto zbiva i niza tajanstvenih pojmova kao što je karma. Ali baš nam takav teren odgovara ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Gospodin Krunoslav Đurđević je astrolog koji se godinama bavi proučavanjem starih indijskih tekstova, te autor cijelog niza knjiga kao što su Misteri vremena i prostora, Reinkarnacija, Karma, Vedska kozmologija i druge. Danas je urednik tri časopisa o zdravlju, Ezoterikus, Alternativna medicina, Liječenje biljkama i bilje i zdravlje. Gospodin Predrag Daraboš je profesor filozofije i književnik koji je napisao 4 knjige, također i voditelj udruge Forca Kundalini. Za početak je ključno pitanje na čemu se zapravo temelji transmigracija duše ili reinkarnacija. Baš tako. Pa prije svega, prije nego što odgovorim na te pitanje, jako je važno shvatiti zapravo smisao života. Vede opisuje da je smisao života neprestana evolucija duše, to jest razvoj njene svijesti. U svemiru u kojem živimo vlada 36 tatvi ili zakona ili istina. Jedan od tih zakona je zakon karme, on je negdje spadao pod 8, pod broj 8 i taj zakon karme uređuje znači sva zbivanja, sva kretanja živih bića u ovom materijalnom svijetu. Zapravo vrijeme kroz zakon karme upravlja o svim mogućim akcijama, reakcijama, uzrocima i posljedicama u materijalnom svijetu. Definicija zapravo karme, koja je usko povezana sa reinkarnacijom, je da je karma univerzalni zakon pravde. Karmu se ne smije shvatiti kao zakon kažnjavanja, nego kao zakon izravnavanja, znači onih naših posljedica koje smo mi počinili u našim životima. Zašto ste u jednom prethodnom razgovoru prije koji tjedan spomenuli zakon karme, usporili ste ga sa zakonom magnetizma, bilo tu još nekih paralela sa svijetom kompjutera koji nam je svima blizak? Zato što sve naše djelatnosti stvaraju određenu karmičku masu. I zakon karme, kao što sam već rekao, to je 8. zakon znači u ovom svemiru, koji ima te magnetne odlike, što znači da se karma kad se nakuplja našim djelatnostima, ona djeluje po sistemu, znači dobro privlači dobro, loše privlači loše. I zbog toga sve dok se karma ne demagnetizira, mi ćemo neprestano morati se seliti iz jednoga tijela u druge. To znači postoji određena magnetna privlačnost od te karmičke mase svih naših djelatnosti koja je pohranjena, kasnije ćemo govoriti o tome, u našem suptilnom tijelu, i sve dok se ona ne demagnetizira, postoji vjerovatnost da ćemo se ponovno i ponovno rađati u materijalnom svijetu. Drugi ključni pojam koji se pojavljuje je duša. Rekli ste da se tisućećima godina lome koplja oko duše na dušama. Kako vaše mišljenje, što zapravo na kraju ta duša o kojoj svi pričaju jest, ukoliko se možemo osloniti na stare izvore? Da. Svakako, oslanjanje na autoritete je jedan vrlo važan i vjerodostojan način stjecanja vjerodostojnog znanja. Cijela povijest filozofije, teologije je zapravo fokusirana oko pitanja prirode duše, što je to duša. I možda ovako kratko informativno za naše gledatelje. Kao jedan pregled duše. Kao jedan pregled duše, odnosno pregled pregleda i pogleda o duši.
možemo reći da postoje generalno neke koncepcije, na primjer moderni znanstveni pogled zapada suvremenog je da duša uopće ne postoji, da to zapravo manifestacije duše poput svjesnosti su zapravo samo jedan najviše evolucijski korak u razvoju materije. To znači u jednom trenutku materija je dovoljno razvijena da proizvede svijest. Što do sad naravno u prirodi nije poznato, ali to je zapravo jedna teorija na koju se oslanja egzaktna znanost zapada. Dok s druge strane naravno imamo i učenje i gledanje o duši kao vječnoj duhovnoj substanci koja je neumiruća i koja naravno u svojom pokušaju usavršavanja, evolutivnog usavršavanja prelazi iz jednog tijela u drugo nastojeći doći do te odgovarajuće svjesnosti koja bi joj omogućila konačno oslobođenje. Znači duša teži slobodi, ovo materijalno tijelo nije zator sam po sebi, nego je možda neka vrsta odgojne ustanove u kojoj mi možemo proučiti. Ili možda vikendice. Ili vikendice. Nekom je bolja, nekom je slabija, nekom je brže ostari, nekom je kasnije, ali generalno to je upravo jedna vrsta oruđa ili mogli bismo reći čak i vozila kojim duša na svom dugom, dugom putovanju ide ka savršenstvu. A što smatrate najvjerodostojnijim izvorom koji poučava o duši? Gdje mislite da se kriju najtočniji podaci? Da kako? To je pitanje koje je sasvim korektno, jer postoji mnoštvo izvora znanja. I u tom mnoštvu izvora znanja osoba se treba definitivno upustiti u takvu potragu koja je moguće da dođe do pravih rezultata. A u onome što sam ja izučavao i čime se sada bavim, vedska literatura nudi doista jedan ogromno znanje o prirodi duše i ne samo o prirodi duše, nego o svim osnovnim pitanjima o kojima ćemo vjerojatno i kasnije govoriti. Gospodine reinkarnacija, spomenuli ste i izraz anatomija tijela, pritom pretpostavljam niste mislili na kosti, krv i druge organe. Što to zapravo moramo znati o anatomiji tijela i kojih tijela da bi uopće mogli razmišljati o pojmu kao što je reinkarnacija? Bhagavad Gita nam govori osam energija, osam materijalnih energija koje tvore ovo materijalno tijelo. Ukratko, kad bismo htjeli reći samo o anatomiji tijela, možemo ga podijeliti na grubo fizičko tijelo i na suptilno tijelo. Međutim, tu postoji puno podpodjela. Pa možemo reći da ovo grubo fizičko tijelo, pa postoji jedno tijelo koje se naziva prana tijelo, pa postoji tijelo koje je građeno od etera ili prostora, postoji tijelo koje je građeno od uma, mentalno tijelo, intelektualno tijelo, kauzalno tijelo i onda dolazimo tek do duše. To znači sva ova tijela koja smo nabrali su na neki način prekrivači, materijalni prekrivači transcendentalne duše. I ključna stvar je um, jer um je zapravo, da tako kažemo, link ili interfejs između same duše, komunikacije duše sa materijalnim tijelom. Sva komunikacija duše ide preko uma i znači svi podražaji, sve slike ovoga svijeta, djelovanja i tako dalje, idu znači iz fizičkog tijela preko uma, znači do duše. Ali um je ključan zbog toga, zato što um se dijeli na dva dijela, na podsvjesni i svjesni dio. U tom podsvjesnom dijelu zapravo postoji skladište svih naših utisaka koji se nazivaju u Vedama samskare. Te samskare su zapravo kao karmičko sjeme i one imaju svoju određenu vibraciju. Nalaze se u takozvanoj karma šaji, znači skladištu podsvjesnog uma. I u trenutku kada dolazi do, znači, do rasta sjemena zbog određenih uvjeta u našem životu, to karmičko sjeme se propušta kroz živčani znači sustav i dolazi jednostavno znači na grubu fizičku razinu gdje privlači svoju posljedicu. Dobro, eto, inače zamisao o reinkarnaciji svakako je privlačan, barem meni uvijek pruža priliku za drugu šansu, neka to baš i nije sasvim dobro, ali ovdje na zapravo u svakom slučaju nismo skloni vjerovati pričama, trebaju nam dokazi i uvijek imamo više pitanja nego što je odgovora, jednak broj ih nije niti kod Mateja Crnogače. Reinkarnacija je sastavni dio mnogih drevnih istočnjačkih religija.
Zapadna je civilizacija skeptična prema ovom fenomenu, ali ipak postoje istraživači koji pokušavaju pronaći određene tragove i dokaze. Mislim da najjači dokaz pružaju slučajevi kad se posve malena djeca, obično prije svoje četvrte godine, spontano sjećaju svojih prošlih života. U nekim su slučajevima obitelji čak i zabilježile određene djetetove tvrdnje i izrečene informacije prije nego što su one uopće provjerene. Primjerice, tipično je da dijete navodi svoje pravo ime u prošlom životu, imena svojih rođaka, uzrok svoje smrti itd. Mnoge su takve slučajeve istraživači dokumentirali tako što su otputovali u određeni grad i doista pronašli dokaze kako je takva osoba uistinu postojala i odgovarala opisu kojeg je dijete dalo. Naravno, ovo je jedan jednostavan primjer kako istraživači dolaze do dokaza za svoje tvrdnje, no najčešće je u praksi situacija bitno drugačija. Istraživanje reinkarnacije krajnje je komplicirano. Ima slučajeva kada dvoje djece tvrdi da su živjela isti prošli život i kad oboje nude vrlo detaljne podatke. Bio je jedan takav slučaj u Libanonu. 40. je godina prošlog stoljeća čovjek imenom Abraham Buhamsi poginuo u nesreći u kojoj ga je pregazio kamion. Nekoliko godina kasnije rodio se dječak u nekom drugom gradu u Libanonu i sjećao se svog prošlog života kao gospodin Buhamsi. Opisao je nesreću u kojoj je čovjek stradao itd. Dakle, tu imamo slučaj u kojem se uistinu čini da je dječak bio reinkarnacija gospodina Buhamsija. Međutim, mnogo godina kasnije, rodio se još jedan dječak koji se također sjećao te nesreće. Tvrdio da je on gospodin Buhamsi i iznosio dokaze koji su još više čudili. To je vrlo neobično. U tim se slučajevima događa nešto čudno, ali možemo samo nagađati je li to reinkarnacija ili ne. Može se zaključiti kako pojava pojedinih slučajeva reinkarnacije ovisi o religijskim i kulturološkim doktrinama određenog područja, tako da najviše zabilježenih i opisanih slučajeva nalazimo u Indiji. Zato možda postoje vrlo jednostavni psihološki razlozi. Možda se u kulturama gdje se naučava reinkarnacija samo otvorenije izvješćuje o takvim slučajevima. Možda je ondje uobičajeno da o tome pišu novine i slično. Ako se dijete u Sjedinjenim Državama ili u Engleskoj sjeća prošlog života, vjerojatno će ga kazniti zbog laži i slučaj se nikada neće razviti. A u kulturi koja podupire vjerovanje u reinkarnaciju, moguće je da se o takvim slučajevima jednostavno lakše govori u javnosti i da se takve vijesti ondje lakše šire. Ključnom se činjenicom nameće vjerovanje u sam fenomen reinkarnacije. Pitati nekoga vjeruje li u reinkarnaciju, vrlo je slično pitanje vjeruje li u Boga. Kad god pitate ljude vjeruje li u Boga, većina će vam reći, na to je pitanje vrlo teško odgovoriti. Na što mislite kad kažete Bog? Mislim da je isti problem s reinkarnacijom. Mnogo je različitih objašnjenja tog fenomena. Naprimjer, budistička koncepcija ponovnog rađanja vrlo je različita od hinduističke. Zato je veoma teško odgovoriti na to pitanje. Mislim da postoje vrlo dobri dokazi da se neka djeca i odrasli sjećaju života ljudi koji su živjeli prije njihova rođenja. Je li to uistinu reinkarnacija? To ne znam. Vrlo sam zbunjen postojećim dokazima i nisam došao ni do kakvih čvrstih osobnih zaključaka u vezi s time. Eto, objavili ste dvije knjige, Reinkarnacija, jedno od njih je Misterij stvarnosti vremena, među njima je karma, nemate je ovdje. Međutim, taj ključni izraz karma, nameće se pitanje gdje je ona zapravo zabilježena, postoji li ljudi na ovom svijetu koji tvrde da ju vide. Ako ju vide, kako izgleda, kako ju opisuju? Pa, sveti ljudi koji se nazivaju Riši u Indiji opisali su, zapravo zapisali u vedskim spisima kako izgleda karma. I karma, ona izgleda kao želatinasta plazma koja pulsira unutar suptilnog tijela. I značajno je reći da osobe koje se bave duhovnom praksom, znači prakticiraju duhovni život, da njihovo suptilno tijelo svijetli. I ta svjetlo se može vidjeti u očima. Dakle, svjesnost i svjetlo nečijeg tijela je vidljivo u očima. A recimo, kod ljudi koji se ne bave duhovnom praksom, vidjet ćete da su oči daleko tamnije. I recimo, ta masa, znači te karme, u njima je vrlo tamne boje, tamnih nijansi. Stoga, znači, duhovnom praksom jednostavno
se dešava to da se ta karma, ta kritična masa te karme demagnetizira. Jer karma zapravo stalno pulsira unutar našeg suptilnog tijela, ona ima svoju vibraciju. I zbog toga, zapravo zbog te vibracije i privlači sebi odgovarajuću posljedicu. Sve dok se ona, znači ta vibracija, jednostavno ne demagnetizira, stalno će privlačiti svoju posljedicu. I zbog toga vede govore o duhovnoj praksi koja i načinu kako da se karma uništi, zapravo demagnetizira. Uh-huh. Što kažu riši, gdje se ona, recimo, točno nalazi, ako možemo pričati o našem tijelu, materijalnom, da li u srcu, u glavi? Da, naš svijet je svijet tri dimenzije, ali zapravo kada duša sa suptilnim tijelom izađe izvan ovoga tijela, više ne živi u tri dimenzije, nego zalazi u polje četvrte dimenzije. Stoga, ovako kruto govoriti u okvirima tri dimenzije, točno gdje je locirana, um nije tako ograničen kao što ovo materijalno tijelo, ograničeno sa tri dimenzije, ali uglavnom, znači u samom suptilnom tijelu, znači se nalazi karma, kao što smo već rekli, ona je pohranjena u karmašaji ili skladištu podsvjesnom dijela uma. Uh-huh. Spomenuli ste da smo zagušani gomilom literature o reinkarnaciji, pod svime ne mislim vaše knjige. Tu su razni ezoterijski aspekti, to je zapravo jedna cijela ogromna gužva u 16. vlada, tu imamo istraživanja Raymonda Moodya, život poslije života, tuneli, anđeli, svakakva razne religije na drugi način opisuju iskustva bliska smrti, koje su najbliže koliko mi možemo dohvatiti drugu stranu. Kakve su zapravo ti odnosi tog našeg finog tijela, duhovnog svijeta, i što možemo uzeti za možda istinita, po vašem mišljenju, iz cijele te nakupine gužve ideja, koncepata koji se međusobno sukobljavaju. Iza mnogo njih stoje zapravo i vrlo, na neki način, čak mogli bi se reći i dokazi da se nešto zaista zbiva, međutim... Da, mnogi ti koncepata su zapravo i prilično komplementarni, premda na prvi pogled ne mora tako izgledati. Na koje mislite, na primjer? Pa recimo, postoje cijeli skup teorija o reinkarnaciji koja dolaze iz Tibeta, recimo, ili Indije, možda tih jugoistočnih azijskih zemalja, koje imaju mnogo sličnosti, premda recimo sami sustavi teozofski, filozofski nisu isti. Naprimjer, budisti, hinduisti, takozvani, tako dalje. Ono što si me pitao, možda bih iskoristio priliku da se nadovežem na gospodina Đurđevića, jer taj koncept suptilnog tijela i u odnosu na dušu je vrlo važno da pojmemo to, da razumijemo to, jer često se brka. Ljudi često brkaju um i dušu. Um je zapravo... Alat, tako je. To je zapravo jedan generalni konglomerat različitih vrsta suptilnih tijela koje su složene u jedne, mi to nazivamo jednostavno um. Ovo što je Kruno rekao, ta karma, ona je počio u karmašaj. Ta karmašaja, nakupina karmašaja, to su zapravo naše samskare. Samskare, to su otisci ili utisci, dojmovi, koji su kristalizirani unutar našeg suptilnog tijela. I oni predstavljaju nešto kao pasivne, zaleđene slike memorije različitih činova, djelovanja, ideja, koncepcija koje su duboko u nama, kojih mi nismo svjesni, ali koji svejedno funkcioniraju i utječu na naš svjesni život. Kao što podsvjesno djeluje na svjesno, ali mi toga nismo svjesni jer je podsvjesno. E sad, te nakupljene ti samskara zapravo određuju i naše ponašanje, naše djelovanje, i one, međutim, one su pasivne. Koncept vremena, vrijeme je potpuno izvan toga. One su, znači, statične, kao zaleđene. Međutim, u jednom trenutku, kada pod utjecajem vremena, utjecajem naše slobode, slobodne volje, te samskare budu oživljene, onda one postanu aktivne i onda one postanu ono što se naziva vasane. Vasane su naše želje. To su želje koje streme ka svom ostvarenju i nakon toga, dakle, dolazi do akcije. Znači, prije svega mi imamo jedan, da ponovim, dakle, ukratko imamo podsvjesni aspekt uma sa samskarama, to su otisci, zatim imamo aktivni aspekt, lebdeći sloj želja, poput vasana, i onda imamo na koncu kriju ili akciju koja je zapravo na neki način već determinirana našim podsvjesnim djelovanjem. Tako da tu opet dolazimo na jedno područje slobodne volje i tome što imamo mi slobodu, jesmo li ograničeni karmom ili nismo, vjerujem, to je cijeli skup teoloških i filozofskih pitanja kojima ova tema može odvesti. Uvijek kažu teološka pitanja, niko ne kaže teološki odgovori. Stvarno, ovo je vrlo interesantno. Zapravo da dobre samskare se razvijaju u dobrom društvu. Znači, naše okruženje u kojem se mi krećemo je jako važno, jer onda se zapravo te dobre samskare jednostavno dolaze do izražaja.
Međutim, ukoliko mi postanemo dio lošeg okruženja, lošeg druženja, tad jednostavno se manifestiraju naše loše samskare i utječu na naš život. Jer moramo shvatiti, pošto su karmi i reinkarnacija su jako vezani jedna uz drugu, ne postoji reinkarnacija bez karme, bez nakupine, znači naše karme. Karma se dijeli na tri dijela, znači na čvrstu karmu, na polutvrdu karmu i na karmu koju možemo promijeniti. I postoji još jedna podjela karme, a to je da se karma dijeli znači na onu karmu koju smo već učinili, počinili u prošlim životima i koju činimo, znači ona druga podjela koju činimo u ovome životu. Stoga zbog naše slobodne volje, znači stvari nisu ono, sve stvari u našem životu nisu čvrsto određene, mi imamo jedno veliko slobodno polje gdje možemo djelovati. Negdje možemo više, negdje manje. Točno. Znači. I od, znači od naše slobodne volje, od načina kako ćemo se mi družiti, u kojem okruženju ćemo živjeti, dobivat ćemo takve posljedice i takve samskare će jednostavno se manifestirati u našem životu i djelovati, utjecati na kvalitetu našeg života. To su stari mudraci davno sažili u izreci da se najviše određuje što jedeš, s kime se družiš. U principu bi mogu tako reći. Eto, da. Potraga za dokazima, za reinkarnacije, to je teška disciplina, pravi posao za, ne znam, forenzičarku Halifax ili neku od njenih kolega. U svakom slučaju, sličnog se posla prima i naš američki sugovornik iz priloga koji slijedi. Jedan od najznačajnijih zapadnjačkih istraživača reinkarnacije je ugledni američki liječnik Walter Simkiewicz. Iako skeptičan, otišao je na jednu dogovorenu seansu. Od tada je njegov istraživački duh krenuo drugim smjerom. Na početku seanse počeli su mi govoriti o mome osobnom životu, s mojom obitelji, o mome ocu i sve to bilo zapanjujuće točno. Nije mi bilo jasno kako su to mogli znati. Zatim su mi rekli o moja dva prošla života, od kojih je jedan bio tijekom američke revolucije, i kako sam se potpisivao na ispravu na pergamentu sa željom da pridonesem osiguravanju ideala za čovječanstvo. I tako se to nastavilo. Potkraj seanse upitao sam tko sam bio tijekom američke revolucije i rekli su mi. Simkiew je odlučio provjeriti istinitost navedenih tvrdnji. Vratio sam se u Boston gdje sam trebao živjeti i počeo nalaziti portrete te osobe, kao i članova njegove obitelji i njegovih prijatelja. Ne samo da sam otkrio kako mu sličim vajštinom i osobnošću, nego sam ustanovio i da su mnogi ljudi oko njega reinkarnirani u mojoj obitelji i među mojim prijateljima. Nakon toga se Simkiew ozbiljnije počeo baviti fenomenom reinkarnacije. Posvetio se istraživanjima i pronalasku dokaza o navodnoj povezanosti određenih osoba kroz povijest. Primijenio je vlastitu metodu proučavanja crta lica i osobnosti, odnosno onoga što u fenomenu reinkarnacije ostaje nepromijenjeno. Divan je primjer slučaj Jeffa Keenea, koji je napisao knjigu o prošlom životu u kojem je bio John Gordon, general Udružene vojske južnih država u američkom i građanskom ratu. Čak smo proveli lingvističku analizu dokumenata koja je pokazala da je Gordonova i Keeneova struktura rukopisa jednaka. Sjajan je primjer i Ralph Nader, koji je u mojoj knjizi identificiran kao Charles Thompson. Ne samo da imaju jednake crte lica, nego čak i jednake osobine. Istinoljubivi su i zagovornici potrošačkog društva. Najzanimljivija veza koju je Simkiew otkrio je ona između malopoznatog revolucionara Davida Rittenhousea i slavnog astronoma Carla Sagana. Tada sam počeo proučavati Rittenhousea i ustanovio da je bio prvi američki astronom, da je konstruirao prvi teleskop u Americi i izradio repliku Sunčeva sustava, koja je bila posve točna. Zatim sam pronašao i njegov portret i to je bilo jednako lice Carla Sagana. Prošlih se života najčešće sjećaju djeca, no ovaj se fenomen može pojaviti i kod odraslih. Od nekoliko takvih slučajeva navodim primjer američkog diplomata Wayne Petersona, koji se kao odrastao čovjek sjećao tko je bio i mogao je to i potvrditi. Divan je slučaj policijskog kapetana Roberta Snowa, koji je doživio snažno iskustvo i također je mogao potvrditi svoj prošli život. Simkiew tvrdi kako je sjećanje na prošle živote moguće isprovocirati na nekoliko načina. Regresijskom terapijom, intuicijom ili posjetom mediju, koji će vam reći tko ste bili.
Fenomen reinkarnacije podučava kako ćemo se kad tad vratiti na ovaj svijet i suočiti sa svojim djelima i nedjelima. Stoga treba donositi dobre odluke kako bismo stvorili okružje u koje ćemo se htjeti vratiti. Čini se da postoje entuzijasti na svijetu koji su pokušali dohvatiti tu mističnu pojavu koju obično nalazimo više u filozofskim tekstovima. Istražuje li danas itko gdje i kako ili u proteklih 50 godina, stotinja koliko ovaj naš moderni svijet računamo reinkarnaciju i kako bi uopće to mogli raditi? Pa meni je poznat za sada slučaj jedino Bhaktivedanta instituta koji djelomično djeluje u Americi, na Floridi, i instituta njegovog ogranka u Bombaju. Ali kao i kroz ove priloge i kroz ovaj naš razgovor možete vidjeti zapravo da danas u svijetu postoji ta potreba financiranja, znači, takvih projekata. Gledajte, toliko mnogo ljudi, milijarde ljudi govori o reinkarnaciji, snimaju se filmovi, kao emisije kao što je ova, pišu se knjige kao što je ova, kao što je ova. Ali zapravo da bi se doista znanstveno istraživala reinkarnacija, potrebno bi zaista uložiti puno truda, puno novca da se govori, zapravo da se znanstveno dokaže da ili ne. Kad biste imali taj novac, kako bi se ga trošili, odnosno na koji način bi se istraživanje radilo? Pa, ono istraživanje koje bi se moglo nazvati znanstvenim, znači... Svakako da bi to trebalo, znači, krenulo bi se, znači, iz povijesnih tradicija, religioznih tradicija svijeta, svih mogućih filozofa koji su govorili o tome. Znači, naravno, radilo bi se na proučavanju svih mogućih spisa koji govore o toj temi i onda jednostavno analizom svih tih, znači, svih tih činjenica uspoređivali bi se sa današnjim znanstvenim dostignućima, dokazima i tako dalje. Ali vidite, ja sam neka vrsta bioteologa. Za mene život nastaje iz života, život nije nastao iz materije, nikad neće nastati iz materije. Život nastaje uvijek iz života. Stoga, kada govorimo o tome, govorimo o životu u njegovim najsuptilnijim formama. Za takvu vrstu proučavanja sigurno da su potrebni neki drugi alati. Ja, mikroskop baš neće pomoći. Niti teleskop sigurno neće pomoći. Ovdje smo slušali o medijima, o regresiji, o hipnozi, nekim vrstama drugih alata kojima mi možemo zaći u ta suptilna područja naše postojanja, naše egzistencije. Ali uvijek se moramo osloniti na vjerovanje svjedočanstvima ljudi, što se danas u znanosti baš ne uzima kao dokaz. Naravno, religije reći da ljudima moramo vjerovati, na tome se zasniva sve na međusobnom povjerenju. Moramo priznati, kada govorimo o regresiji, postoji tu jedan problem, a to je da prilikom regresije osoba, kada se nađe u određenom stanju svijesti, može miješati slike ovog sadašnjeg života sa slikama prošlog života. Međutim, tu isto treba razumjeti kako funkcionira ljudski um. Ljudski um funkcionira tako da vam povezuje, znači, slike ovog života sa prošlima. Kao recimo možete imati iskustvo zlata i planine, na kraju će um to asimilirati u jedan pojam zlatne planine, ne? Tako da, znači, bilo bi zaista ohrabrujuće kada bi se jednostavno krenulo u znanstveno istraživanje karme i reinkarnacije. Na kraju to su zakoni kojima smo mi podložni. To su zakoni prirode, mi smo dio ove prirode i ja mislim da bi bilo za svakog od nas vrlo lijepo jednoga dana čuti znanstvene dokaze o ovoj temi. Uh-huh. Evo, ja putem ovog ove televizijske emisije apeliram, ako imate novac, uložite ga na pravo mjesto. Uh-huh. Koje su inače implikacije svijesti o postojanju reinkarnacije na moderni svijet? Što bi se promijenilo u našem svijetu? Vjerojatno već se je promijenilo. Je? Da. Već se je promijenilo, zato jer ta ideja reinkarnacije nije nova. Dapače, i u zapadnoj tradiciji, duhovnoj tradiciji, pa čak i kršćanskoj tradiciji postoje filozofi koji su ozbiljno naučavali. A recimo, kad je postala opće prihvaćena, znači da se uči u školama, da svi klinci u školi su podučavani time da se duša tijeli selo u selo, kako bi onda po vašu ovakvu slici utopističkog svijeta izgledao? Pa, mislim da bi se to
teško je o tome govoriti jer to je ipak jedna individualna stvar. Mm. Prihvatiti činjenicu da smo besmrtni. Mm. I da naš život nije ograničen s ovim tijelom, to je jedna velika stvar za svakoga. Jer samim time mi se, osoba koja je to osvijestila do kraja, ona se oslobađa jednog straha. Time da će biti prisiljen u ovom životu koji je zadnji, učiniti sve što je potrebno. Ako on učini, onda pakao. To jest, meni zvuči kao još jedan alibi za lijenost. Da, baš tako, da. Može biti oslonjenost na sudbinu, može biti zapravo. A s druge strane, opet možete zamisliti nekog kriminalca koji se nada da će opljačati banku i da ga neće uloviti. Jer misli, ako me ovaj zakon ne ulovi, ja sam slobodan, nema reakcije. Međutim, po zakonu reinkarnacije, zapravo naša karma se prenaša na sljedeći život i onda ću prije kasnije morati ispaštati te. Znači, neću umaći ruci pravi. Da, da, tako da je to vrlo, vrlo značajna spoznaja. Najvažnije od svega je da osoba koja osvijesti tu činjenicu da je vječna, ona će gledati na samu, sama će se definirati život na jedan novi način. On će vidjeti da je život zapravo jedna stalna kušnja, jedna stalna borba, jedna stalna igra u kojoj on sa svojom razinom svjesnosti određuje zapravo svoju sudbinu. Znači, čim je osoba svjesnija, čim je duhovnija, otvorenija, ti zakoni karme će na nju imati manje utjecaje. Jer oslobođenje karme nije oslobođenje od zakona svijeta, nego je to oslobođenje od svijesti o nužnosti postojanja unutar ovog svijeta. Znači, vama se nešto dogodi loše, karmički loše, i vi možete presvisnuti od tuge zbog nekog nesretnog teškog događaja, ali ako vi imate pravilan stav i vidite da je to zapravo jedna epizoda koja možda ima i funkciju tu da tebe nešto nauči, onda ćeš ti to prihvatiti sa jednim filozofskim stavom. Zato mislim da je znanje o reinkarnaciji, prije svega znanje o vječnosti i besmrtnosti duše, jedno od esencijalnih temelja istinskog obrazovanja čovjeka. Dobro, eto, postoji li ideja reinkarnacije samo zato što se u određenom dijelu svijeta vjeruju u nju, ili su pak ljudi u tim krajevima tek nešto otvoreni od ljudi u drugim krajevima? Drugim riječima, je li reinkarnacija objektivna stvarnost ili samo stvar uvjerenja negdje tamo preko nekoliko mora? Ta rečenica uvijek završava s upitnikom, a možda se opet tragom nje ponekad, ima ljudi kao što ćemo vidjeti, i može doći do mora. Ljudi koji su preživjeli kliničku smrt često svjedoče o nevjerojatnim iskustvima koje su doživjeli u tom stanju. Takvo je svoje iskustvo opisao i Švicarac hrvatskoga podrijetla, gospodin Janković, koji je spoznao da je živio kao ribar u nekom selu u Dalmaciji. Zvao sam se Pietro Mulnar ili Mulinar. Znao sam i to da sam se rodio 1856. i umro negdje u dobi od 62 godine. Imao sam tada dobra prijatelja s kojim sam kao dijete išao u školu, a koji je sada bio redovnik. S njime sam cijeli život bio u vezi i gajio blisko prijateljstvo. Važan je bio i neki mostić na kojem smo često sjedili zajedno, promatrali zalazak sunca i filozofirali. To sam znao. Boraveći na odjelu za intenzivnu njegu sa svježim sjećanjima i rukom u gipsu, Janković je skicirao selo i neke detalje iz svojega prethodnog života, zametnuvši zatim cijelu priču negdje duboko u mislima. 40 godina poslije, nakon što su ga pozvali da svjedoči o svojem iskustvu na danima parapsihologije, Janković se prisjetio cijele priče i odlučio potražiti svoje staro selo. Dan habih meditativ. Tada mi je u stanju meditacije unutarnji glas, mogu reći transcendencija, Bog, rekao kako to mjesto moram potražiti negdje blizu Zadra. Iznajmljenom turističkom motornom brodicom, 2 tjedna krstario sam Kornatima. Četvrti dan, dok sam plovio od sjevera prema Šibeniku, iznenada sam ugledao taj kraj. Vidio sam brižuljak i na njemu kapelicu s grobljem, a potom njega baroknu crkvu bez tornja. Zatim onaj mostić koji je povezivao uvalu s otvorenim morem. Kuće. Sve je fotografirao i nacrtao, začudivši se podudarnosti s njegovim starim crtežom. Rekao sam tada svojoj ženi, ovo je krasno ribarsko seoce, pođimo onamo. A ona dakako nije imala pojma zašto. Tako smo bacili sidro kod pristaništa i njega sam nacrtao i rekao sam, eto, ovdje je živio Pietro. Zatim smo se iskrcali i ja sam sve prepoznao. Znao sam gdje je moja kuća, koja je danas pregrađena, kao i crkva i stara kapelica.
ali i nekadašnje morske obale s ribarskim čamcima više nije bilo. Tu je danas pristanište s većim ribarskim brodicama. Predložio sam ženi da ostanemo u tome lijepom mjestašcu Tribunju, da tu večeramo, prespavamo i ujutro pođemo na misu, jer se ondje svako jutro u 8 sati služila misa. I tako smo ondje prenoćili, a sljedeće jutro otišao sam u crkvu. Nacrtao sam i unutrašnjost crkve. To je stara, barokna crkva, sagrađena u provincijskom stilu, bez kičenih ukrasa, jednostavna. I ja sam je prepoznao. Od mjesnog je župnika saznao da ne postoje podaci o rođenima u 19. stoljeću, jer su sve knjige izgorjele tijekom požara, kao i da u selu ne živi obitelj Mulnar ili Mulinar, no da je moguće da su izumrli ili se iselili. Znao je za dvije takve obitelji do Drugog svjetskog rata, ali da ih više nema, ali da mogu potražiti na groblju. Pošli smo na groblje i ondje sam pronašao dva groba obitelji Mulnar. Zbog starosti i zapuštenosti, nadgrobni spomenici su postali nečitki. No Jankoviću nije bilo najvažnije da locira posljednje prebivalište svojega starog tijela. Vjerovao je kako je ono što je pronašao bilo dovoljno da se uvjeri da sjećanja iz bolnice nisu bile halucinacije i da nastavi opušteno uživati u svojem sadašnjem tijelu, stvarajući pritom zanimljiv životopis koji će možda jednoga dana u budućnosti istraživati i iz neke druge perspektive. Po zanimanju ste rekli, rekli ste da ste astrolog, ujedno ste rekli da je astrologija ključ mnogih stvari, prošlosti, budućnosti, reinkarnacija očito ima veze sa ovom našom fikcijom prošlosti i budućnosti. U kom smislu je astrologija toliko bitna i kakve sad veze možemo naći, vezu između astrologije, reinkarnacije i priče o prošlim životima koji su naravno različite žute novine pune, nekima, neki ljudi se njavaju ozbiljnije, teško naći pravu granicu, ali gdje je tu astrologija u svemu tome? Pa gledajte, struktura svemira i kretanje u svemiru je takva da je to jedna beskrajna mreža titraja. Jezik samog svemira je univerzalan, on govori o kozmičkim silama i energijama, govori o univerzalnim stvarima. I gledajte, znanost, imati znanost, biti upućen u znanost koja zna, koja vam čita djelovanje kozmičkih sila ili energija na sva vaša područja u životu je svakako najveća znanost. I astrologija je znanost koja jednostavno promatra vaše kretanje. Vi ste u svemiru kao jedan objekt i promatra vaše kretanje u okviru vremena. Dakle, u trenutku vašeg rođenja dešava se jedan vremenski naboj. Taj vremenski naboj znači u sebi sadrži sve kozmičke sile i energije koji se poput pečata, poput koda, jednostavno smještaju u vaše suptilno tijelo. I astrolog znači uz pomoć matematičkih elemenata kao što je datum, vrijeme vašeg rođenja, mjesto vašeg rođenja, znači gledamo položaj vašeg rođenja i tako dalje, dakle govorimo o samim brojevima. Znači prema tome može čitati kod, vaš karmički kod, može gledati vaše kretanje u okviru vremena. I stoga astrologija nam pruža zapravo prave odgovore o našem kretanju u prošlim životima, u ovom životu i možete doista vidjeti kretanje naše u neku iduću reinkarnaciju itd. Koliko sam shvatio, to je dosta egzaktna stvar. Da, astronomija i astrologija su potpuno povezane. Oni, jednostavno, astrologija se temelji na kretanju planeta. A znamo i sami kako mjesec utječe na naš život, na plimu i oseku i tako dalje. Tako svaka planeta utječe na određena područja našeg života i znači prema tom titraju, prema tim svim kretanjima tih planeta mi točno u određenom trenutku pratimo gdje ćete se vi u određenom trenutku života naći i u tom trenutku možemo reći kako će te kozmičke sile, energije djelovati na vaš život. Stoga, jednostavno, kada se rodimo, mi nosimo, znači, u toj suptilnoj vreći, tog suptilnog tijela, sve naše dojmove iz naših prošlih života. I kada se, znači, nađemo u ovom novom tijelu, znači, zbog kretanja određenih kozmičkih sila,
zbog naboja, vremenskog naboja koji je već u nama pohranjen, znači događa se interakcija, događa se zapravo da mi kušamo posljedice svojih prošlih dijela. Nisam znao da je život tako teška stvar. Morat ću se posprviti po glavi. Vidjeli smo nekoliko slučajeva, zapravo čuli smo o sjećanjima na prošle živote. Kako je vaše mišljenje o tome? Znate li vi za slučajeve ljudi koji su se sjećali prošlog života, koliko smatrate da možemo biti sigurni u njihova sjećanja? Čuli smo da dvije duše odlaze u isto tijelo, pa sad također je moguće da su tu, ako se to zbiva, igre nekakve informacija, ima teorija kolektivnih svijesti, na razne načine se to može objasniti. Kako je vaše mišljenje? Pa ti ljudi koji se sjećaju svojih prošlih inkarnacija, oni su više izuzeci nego pravilo. Na koji način se obično sjećaju, kao sličice ili? Sjećaju se prema detaljima, ali se sjećaju i osoba. Najviše su vezani za određene osobe. Naprimjer, ti ljudi koji imaju takve iskustva, uglavnom se prisjećaju svojih bliskih osoba, ljudi, brak, iz braka, bračnih supružnika itd. Ja mislim na neki način da je to i prava sreća da se samo oni sjećaju, ne da se mi sjećamo. Jer, možda se nekog ne želiš sjetiti više. Ili se ne želiš sjetiti, na primjer, da si u prošlom životu ti možda bio direktor televizije. Sad možda ti ne bi bilo ugodno dolaziti ovdje sada. Zvuči zelo ponižavajuće. Da. Inače, samo znanje o prošlim životima je na neki način čak i prokletstvo za takve osobe. Jer te osobe imaju na neki način podijeljen život. Oni se ne mogu potpuno identificirati s ovim tijelom. I onda su na neki način razcijepljene osobe. Zato imamo i slučajeve u psihijatriji, psihijatrijskoj klinici, ljudi koji imaju podijeljene individue su zapravo, ne? Da. Znači, i onda zapravo ti ljudi zapravo ne mogu normalno funkcionirati u društvu. Jer i nama bi to bilo jako teško da znamo da smo neki snažan identitet iz prošlog života. On bi zapravo prilično utjecao na moju svjesnost. A što je sa drugim objašnjenjima, recimo možda neki fenomen ima objašnjenje koje nije reinkarnacijske naravi, vidimo da znači dvoje ljudi se sjeća istih stvari tako poslije. Da, postoje teorija o grupnoj svijesti, akašičkoj svijesti, znači odakle se vade. Znači, to nije naše iskustvo, nego nečije univerzalno iskustvo koje mi samo primjenjujemo na sebi. Znači, ne možemo čak biti baš nesigurni. Pa međutim, ta teorija je slabija u tome što neki terapeutski efekti onda otpadaju. Moć terapeutskih efekta na takve osobe onda bi otpao. Međutim, mi možemo vidjeti da pod nadzorom stručnog terapeuta osoba koja se vraća u prošli život može vidjeti neke svoje tegobe, neke bolesti, neke defekte i onda ih može ispraviti. Ukoliko je ukoliko to nije iz prošlog života, nego je to, ako je to samo posuđeno iskustvo, onda ta klinička terapija ne bi imala efekta. To je jedna, a sad normalno ima i drugih teorija koje govore o tome. Međutim, najviše spoznaja o reinkarnaciji, vjerodostojnosti reinkarnacije za sad imamo na temelju tih iskustva ljudi. I ta iskustva su toliko fascinantna i toliko verificirana da je to u ovom trenutku teško je pobiti. Nemamo neku bolju teoriju. Tako da na neki način nam ova i dobro došla da objasnimo taj fenomen. Iskustvo zapravo u svome radu astrologije je zapravo da uglavnom ljudi koji se sjećaju svojih prošlih života, vidi se njihov duhovni rast kroz prošle živote i rekao bih da je to uglavnom zapravo kao dar onim ljudima koji su došli do određenog stupnja evolucije svoje svijesti, gdje su jednostavno došli i razvili svoju svijest do te mjere da sjećanje na prošle živote i ta iskustva prošle živote ne doživljavaju. Više nije trauma. Jer govori se, opasno je zapravo recimo kod regresije i tako dalje, taj traumatski događaj, to traumatsko iskustvo, dok recimo vidio sam da ove osobe koje se sjećaju, zapravo velik postotak tih osoba zapravo već su na jednom određenom stupnju i nema više opasnosti. Nema više opasnosti. Dobro, u svakom slučaju, priroda svijeta iz perspektive postanja reinkarnacije ili karme bitno je drugačija od one na koje smo se obično naviknuli, osim što nalikuje na nekakav roman u nastavcima, sa sobom donosi vrlo zanimljive zaključke koje se tiču svega što smatramo da proizlazi iz različitosti ljudi. Iz stoljeća u stoljeće svijet postaje sve napučenije globalno selo. Kako se svjetsko pučanstvo povećava, raste i broj duša koje ta tijela naseljavaju.
Dr. Walter Simkiu, član Međunarodne udruge za regresijska istraživanja i terapije te intuicijske mreže, tvrdi kako je povećan broj ljudskih tijela razlog što se danas duše mogu puno brže reinkarnirati nego prošlih stoljeća. Poznati slučaj istraživanja Jana Stevensona, slučaj Libanonke Hanan Mansver, slučaj reinkarnacije u djetinjstvu. Te žena umrla i rodila se 10 dana poslije. Sjećala se prošlog života i ponovno se susrela sa svojim obitelji iz prošlog života. Obitelj ju je prihvatila kao reinkarnaciju svoje preminule rođakinje. Imala je jednako lice kao i ona. Uz brzu reinkarnaciju često ide i privučenost određenim zemljopisnim položajima, što dokazuje slučaj spisateljice Penny Pierce. Ona je imala dva prošla života. U jednom je bila pisac Charles Parkers. O tome je primila informacije preko medija koji joj je rekao: živjeli ste kao Charles Parkers i napisali ovih 10 knjiga, a prije toga živjeli ste kao žena, Alice Carey. Također spisateljica i napisali ste ovih 10 knjiga. Dok ste živjeli kao Alice Carey, imali ste sestru Phoebe, a Phoebe je sad vaša sestra Paula. 30 godina Penny nije ništa poduzimala, no saznavši za rad doktora Simkua, bacila se na istraživanje. Tada je shvatila da je točno sve ono što je medij svojedobno rekao, da je Parkers napisao onih 10 knjiga. Penny je imala upravo onakvo lice kao i Parkers. Da je Alice napisala onih 10 knjiga, kako je rekao medij, a Penny je imala jednako lice kao i Alice Carey. A postoji fotografija Elisine sestre Phoebe, koja je izgledala točno kao Penina sestra Paula. Tu je važno to da su se životi Charlesa Parkersa i Alice Carey preklapali 30 godina. To pokazuje da se duša zapravo može rascijepiti i prebivati na ovome planetu istodobno u dva tijela. Ali, iako ne živi u dvama tijelima, ponekad dvije duše mogu biti toliko povezane da se zajedno vraćaju u idući život, što se navodno često događa kod iznimno povezanih vlasnika i njihovih kućnih ljubimaca. Međutim, kad čovjek susretne blisku osobu iz prošlog života, često će s njom odmah uspostaviti vezu. To se dogodilo i meni. Žena i ja upoznali smo se dok sam bio u posjetu obitelji u Chicagu tijekom vikenda. Odmah smo se zaljubili jedno u drugo i za 6 tjedana ona se preselila u Kaliforniju gdje sam ja tada živio i vjenčali smo se. Naš se brak raspao. Morali smo riješiti neke karmičke stvari. Ali želim naglasiti ovo, da smo, kad smo se prvi put susreli, oboje znali kako mi je ona u prošlom života bila sin i kako moramo riješiti neke karmičke probleme. Zar mislite da bi se i jedno od nas dvoje željelo vjenčati? Kada ne smijete znati činjenice kako biste mogli ispuniti svoju karmičku zadaću. Ispunjavanjem tih zadaća kroz različite živote, čovjek evoluira i pristupa svojemu višem ja i duhovima. Stoga vidoviti ljudi koji imaju uvid u to postaju duhovno najrazvijenija bića, kakvi bismo svi jednom trebali postati. A dok ne dođu do toga, ljudi često u budućim životima osjećaju posljedice onoga prethodnog. Jan Stevenson proveo je opsežno istraživanje o tome kako ljudi koji su umrli od traumatskih ozljeda u sljedećem životu često imaju madeže ili ožiljke na istim mjestima. Istina je da postoji stanoviti kontinuitet osobnosti, uključujući predispoziciju primjerice depresiji. Psihologija i psihijatrija morat će u budućnosti integrirati sve to što je povezano s prošlim životom. A da smo u prošlim životima mogli što šta proživjeti, dokazuje još jedan slučaj Jana Stevensona. Barbara Carlin u dobi od 3 godine rekla je svoj majci: ja se ne zovem Barbara, nego Anna. Mama je rekla: Anna, što to govoriš? Djevojčica se rodila u kršćanskoj obitelji, pa roditelji nisu imali pojma o čemu ona to govori. Mama je dalje pitala: koja Anna? I djevojčica odgovorila: Anna Frank. Roditelji nisu imali pojma tko je Anna Frank, jer se to događalo prije nego što je dnevnik objavljen u Švedskoj. Tijekom cijelog djetinjstva, Barbara je govorila o tom svojem prošlom životu, iz kojega je pamtila ljude poput vojnika kako se uspinju stubištem na tavan i nasilno upadaju, razvalivši vrata. Sjećala se koncentracijskog logora i kako je u njemu umrla. Kad je Barbara imala 10 godina, objavljen je dnevnik Anne Frank, pa su je roditelji prvi put odveli u Amsterdam.
Otac je dignuo slušalicu i nakanio nazvati taksi kako bi ih odvezao do kuće Anne Frank, ali Barbara je rekla, ne trebamo taksi tata, to je tu blizu. I pješice ih je odvela ravno do kuće Anne Frank, iako nikad dotad nije bila u Amsterdamu. Barbara opisuje kako su roditelji bili zabezeknuti što je to mogla. Našla se u sobi u kojoj je spavala Anna Frank, pokazala na zid i rekla, pogledaj mama, slike filmskih glumaca još su na zidu. Majka je pogledala na zid, ali nije ništa vidjela. Odvratila je Barbro da na zidu nema ničega, na što je Barbro pogledala ponovno i briznula u plač, jer u istinu nije bilo ničega i ona je bila zbunjena. Mama je rekla, pitajmo je vodiča. A vodič je rekao da su slike filmskih glumaca, što ih je Anna Frank bila izrezala, obično na tome zidu, ali da su iskinuli radi uokvirivanja. Barbro objašnjava kako je njezina majka tada prvi put povjerovala da su njezina sjećanja istinita. Tijekom cijelog djetinjstva Barbro se bojala uniforma. Nije se voljela tuširati i šišati, niti je željela jesti grah, od kojeg su Frankovi živjeli. Nakon što je 1996. godine objavila knjigu o svojoj reinkarnaciji, na turneji je upoznala čovjeka koji je poznavao Anu dok je bila živa, a koji je također vjerovao da je Barbro Ana. No najvažnije je to što je Barbro u svojem prošlom životu bila progonjena kao židovka, a ovaj put rodila se kao kršćanka. U svojim izlaganjima uvijek naglašavam ovo, da su Njemci prije 60 godina znali kako se čovjek u jednome životu može roditi kao židov, a u drugome kao kršćanin, holokaust nikada ne bi bio moguć. Isto tako su poznati i slučajevi u kojima su se nekadašnji kršćani rađali kao muslimani, što bi da se prije znalo, možda svojedobno zaustavilo križarske ratove. Zato je ta informacija tako važna i zato ja na neki način apeliram na one koji možda imaju informacije da pomognu u ovome istraživanju reinkarnacije, jer ono uistinu može pomoći da se svijet promijeni, da se prekine svo to ludilo koje svaki dan gledamo u vijestima. Eto, mnogi istraživači, barem ovi koje smo mi našli telefonom po internetu, a i mnogi ljudi koji tvrde da se sjeću, uvijek se sjeću nekakvih slavnih lica. Bili su lordovi, grofovi, samuraji, borci. Pa sam se zapitao gdje su ovi prosječni ljudi, gdje je radnička klasa u reinkarnacijskom svijetu. Kako su vaše iskustva i imate li kakvo iskustvo koje vas je dovelo do nekog poznatog? Slavno nekako... Da. Ili recimo ono iskustvo balerina o kojoj ste mi pričali. Pa evo, ja sam imao doista u svome radu, radeći horoskope prošlih života, nailazim na svakakve osobe, svakakvih vrsta zanimanja i tako dalje, ali bih spomenuo jedan slučaj od prije nekih 5-6 godina. Desilo se to da sam radio jedan horoskop, znači to je bila jedna djevojka iz Karlovca i nakon što sam uradio cijeli horoskop, vidio sam da je bila u prošlom životu Izidora Duncan. I onda se nisam mogao vjerovati, ponovo sam išao provjeravati. Dajte nas prosvjetlite, koja je ta gospođa bila? I nakon nekog... Izidora Duncan, ona je bila... Balerina. I bila je... Plesačica i ljubavnica Jesenjina. Nekad nas ne znaju. Da, nekad nas ne znaju. I nakon nekog vremena ponovno sam, znači treći puta, na kraju sam ipak odlučio da joj predam taj horoskop i jednostavno sam čekao reakciju. Međutim, ona je izvadila iz torbe, kad je pročitala, izvadila iz torbe još dva horoskopa i rezultate regresije koje je imala, koji su identično potvrđivali da je ona bila Izidora Duncan u prošlom životu. Zanimljivo da je ona i sada živi u Americi, znači kao i u prošlom životu, i ima toliko njen izgled, sve se slaže zapravo sa onom analizom koju sam učinio. Recimo, to je jedan tako poseban slučaj u mojoj praksi kojeg sam imao, ali dešava se da ima svakakvih priča, svakakvih osoba sa svakakvom karmom, ali recimo ovo je jedan poseban slučaj. Kada smo pričali o pitanjima regresije, koliko smatrate da je to pozitivna, pouzdana metoda, tko se to zapravo u nama i čega sjeća? Da li su ih posredi prošli životi? Da li se sjeća um, duša, jedno od ovih silnih nivoa koje imamo? Ili uopće se možemo osloniti na regresiju? Da, postoji hipnotička i nehipnotička regresija. Obje su
postaju, rekao bi, sve ozbiljnije znanstvene metode ispitivanja fenomena reinkarnacije i mislim da postoji samim time jedan važan izvor prikupljanja podataka o toj temi. Ono, naravno, o čemu... Ima li tu neki ali? Pa, postoji uvijek ali. Taj ali je onaj dio uobičajene znanstvene skepse. A to je da je um po svom sadržaju pre bogat i da, naravno, u takvim istraživanjima koje idu unazad se zapravo dolazimo do sadržaja koji su nediferencirani, izmiješani. Postoji mnoštvo dojmova iz prošlih života koji se međusobno isprepličuju i tako dalje. Naravno da u tom smislu jedan iskusan terapeut treba dobro paziti što radi i u tom smislu može dati povoljne rezultate. To iskustvo spoznaje prošlog života za neke ljude doista može biti vrlo okrepljujuće i rekao bih više nego korisno, jer ima moguće da jednostavno svoje živote postave u skladu sa vrijednostima koje su potrebne. Ako sam naprijed u prošlom životu imali neke promašaje, ovo je šansa da to popravimo i u moralnom aspektu, fizičkom, bilo kojem drugom. Stoga ja svakako opravdavam te metode i velim u rukama. I uglavnom, znači, njihova pouzdanost od 1 do 10. Pa, to je teško reći. Postoje različite klase istraživača. Naprimjer, spominjali se to onaj poznati Jan Stevenson istraživač. On je jedna takva figura, vrlo je, rekao bih, kritičan i ne komentira svoje nalaze. Znači, postoje jedna velika zamka, to je da do činjenica koje vi dođete, ti i ja ili on, nas trojica smo različiti ljudi, ali svako te činjenice može interpretirati na svoj način u skladu sa vlastitom filozofijom, vjerom ili bilo čime. Zbog toga je jako teško ostati tu egzaktan i samo bilježiti. Pitanje je li tu egzaktnosti neki uopće postoje, jer egzaktnost i znanstvenost u skladu sa kriterijima koje zapadna znanost ima počivuje na Descartovom, filozofu Descartu, njegove podijeljenosti između uma i tijela. Znači, dihotomija između materije i duha je dovedena u svoju krajnju konsekvencu. E sad, ovo dobu u kojem živimo traži sinteze. I jedna od tih sinteze je upravo učenje o reinkarnaciji. Ali samo htio reći jednu stvar, da reinkarnacija ne treba ili karmu shvatiti kao kaznu. Zapravo u jednoj evoluciji duše to je jedan organski proces, a znamo i sami da su organski procesi vrlo spori. Mi znamo da je život jedna velika tajna. To znači da ne znamo. To znači da se moramo razvijati i prolaziti kroz različite karmičke lekcije, razvijati svoju svijest i kroz taj proces griješiti ispravljati svoje pogreške, znači svoje ponašanje, svoje razmišljanje. I za to doista bi bilo vrlo okrutno dobiti samo jednu priliku i onda nekoga baciti. Što se uopće događa iz perspektive karme reinkarnacije prilikom ulazaka u tijelo, odnosno onog što zovemo rođenjem, izlazaka iz tijela, odnosno kako to izgleda? Čovjek si bira tijelo ili ono dobiva nove prilike ako neko tijelo promaši? Što se događa u slučaju, ne znam, pobačaja? Kakva su pravila igre po pitanju izabiranja tijela, da tako kažem? To je jako lijepo opisano u Upanišadama i u Vedanta Sutri. Naime, u ovome tijelu postoje određeni vrlo, vrlo suptilni, fini kanali ili tuneli koji se nazivaju nadi. Govori se u Vedanta Sutri da ih ima 101 koji idu direktno iz srca. Neki idu, znači, prema dolje, neki idu ravno iz našeg tijela prema van, a neki odlaze prema gore. Događa se to da kada duša, znači, zbog svoje karme, zbog nagomilane karmičke mase, mora napustiti tijelo, događa se da se prekida veza sa ovim fizičkim tijelom. I duša, znači, prema svojoj karmi, ta masa, znači, pulsira. Znači, tu imamo već odnos između metala i magneta. Znači, karma je magnet, zakon karme magnet, a ono što smo mi učinili, znači, svojim djelovanjem, razmišljanjem i tako dalje, u svome životu, mi smo stvorili određeni nakupinu metala. I sada, u ovisnosti što smo i kako smo djelovali, nas će, znači, privući donji kanali ili kanali koji izlaze van ili oni koji odlaze gore. Obično vrlo dobre osobe koje se duhovno razvijaju uvijek idu prema gore i napuštaju, znači, kroz kanale koji idu prema gore. Osobe koje su imale izmiješenu vrstu
djelovanja dobrog i lošega izlaze, obično se rađaju na ovoj planeti, a osobe koje znači jednostavno su zlorabili svoju slobodnu volju, bivaju privučeni, znači, magnetom karme prema dolje. I zbog toga govorimo o toj, karma je jednostavno, ima tu magnetnu privlačnost. Ali mi smo je stvorili našim djelovanjem i našim namjerama. A sama tijela, bebe koje se rađaju, biraju se nasumično ili kada to... mi napustimo u suptilnom tijelu, postoje različita objašnjenja u različitim tradicijama koje vrijeme je potrebno između jednoga tijela i drugoga tijela, ali uglavnom znači putem sjemena, znači jednostavno duša zajedno sa suptilnim tijelom ulazi u maternicu, nalazi tamo utočište i tu moramo svakako sada obratiti pažnju na čakre. Jer čakre se nalaze, 7 čakra energetskih centara, nalaze se u suptilnom tijelu. I svaka čakra zapravo vibrira. I kada uđe u maternicu majke, te čakre vibriraju, duša je u uspavanom stanju, ali čakre vibriraju i onda jednostavno privlače svojom vibracijom atomsku strukturu. Znači, jednostavno, kao što se pčele budu privučene sa mirisom cvijeta i onda se nakupe na jedan cvijet, rojevi pčela. Tako na sličan način kako čakre vibriraju, oni privlače, svaka čakra ima svoju vibraciju, upravo tu atomsku strukturu jednostavno privlači na sebe i onda se atomi kao rojevi skupljaju i lijepe na suptilno tijelo. I oni su pričvršeni, znači, za to suptilno tijelo sve dok duša ima određenu karmu da živi u tome tijelu. Kada jednostavno dolazi do trenutka kada duša treba napustiti ovo materijalno tijelo, jednostavno biva prekinuta veza i jednostavno atomi se razgrađuju. I to mi nazivamo smrt. Znači, atomi odlaze, znamo već gdje, a duša ponovno prema svojoj karmi odlazi tamo gdje je predodređeno. I još da kažem jednu vrlo važnu stvar, koliko je važan način namjera i način na koji mi živimo. Kvaliteta našeg života određuje da je to suptilno tijelo. Mi ga jednostavno oblikujemo svojim djelovanjem, svojim ponašanjem i svojim mislima. I nije isto živjeti na ovaj način ili živjeti na onaj način. Dakle, što je veća kvaliteta našeg života, tijelo se bolje, suptilno tijelo se oblikuje u više forme života. To znači u naprednije forme života, gdje će imati bolju priliku dalje napredovati. Znači, to suptilno tijelo se oblikuje baš kao glina u rukama umjetnika. I znači, kad je to tijelo već suptilno oblikovano, ono ima jednu, da tako kažemo, već idejnu formu budućeg našeg tijela, u tom trenutku se dešava smrt. I znači, um je vrlo bitan i suptilno tijelo bitno, jer mi već oblikujemo svoje iduće tijelo, znači već svojim djelatnostima u ovom životu. Dobro, spominjete kraj. Kraj je sada. Već je bio prije koju minutu. U svakom slučaju, hvala vam na gostovanju. Mnoge priče imaju pouku. Neke možda i nemaju, ali ako se čovjek malo potrudi, može naći pouku neku sam. Pouka priča o reinkarnaciji. Ako vam je dobro, ako vam je loše, nema veze, to su samo usputne stanice. Možda samo veliki ringišpil na koji smo se malo popili, da nam se malo, ne znam, zavrti u glavi, da malo iskusimo kako je to stvar prakse, vježbe, ništa više, ništa manje. Možda pomalo čak nalikuje na otplaćivanje dugova, na čekove ili neki slučajan bliski pojam. U očekivanju da se novi dan reinkarnira sutra, zapravo, to već danas ujutro. Želim vam laku noć. Formatu o sadržajima koje putem medija i industrije zabave nudimo djeci. Hoće li ta djeca, kao što tvrde neka istraživanja, za 20 godina biti bezosjećajni materijalisti s dijagnozom teške depresije? Govore Sanja Pilić, Gordana Kuterovac-Jagodić i Boris Beck.